Postoji trenutak kada prestaneš čekati da te netko vidi, kada shvatiš da si se predugo smanjivao, opravdavao, nadao se da će se nešto promijeniti. I tada, bez buke, bez najave, biraš sebe, ne iz ponosa, nego iz iscrpljenosti, jer bol od stalnog prezira postane veća od straha da ćeš nekoga izgubiti. I upravo tada, kada konačno odlučiš staviti sebe na prvo mjesto, onaj koji te držao u toj igri počinje osjećati nešto što nikada nije očekivao. Tvoj nedostatak, tvoju tišinu i težinu tvoje odsutnosti. Ako osjetiš da ovo pogađa nešto duboko u tebi, pretplati se i ostani ovdje. Dugo si vjerovao da će stvari biti bolje ako se više potrudiš, ako budeš strpljiviji, ako razumiješ više nego što bi trebao. I svaki put kada bi prešao preko sebe, mislio si da gradiš odnos. Ali istina je bila drugačija. Gradio si naviku da te netko uzima zdravo za gotovo. To nije došlo odjednom. Bilo je postepeno. Sitne stvari, pogledi, riječi koje su zvučale bezazleno, ali su nosile hladnoću. I uvijek si nalazio razlog da to opravdaš. Govorio si sebi da nije namjerno, da će se promijeniti, da samo treba vremena. Ali vrijeme nije ništa promijenilo. Promijenilo je tebe. Postao si umorniji, tiši, nesigurniji u vlastite granice, počeo si sumnjati u vlastitu vrijednost. I ono najgore, počeo si vjerovati da moraš zaslužiti nešto što bi trebalo biti osnovno. Poštovanje. To je bio trenutak kada si se izgubio. Epiktet je rekao, ako želiš biti slobodan, prestani željeti ono što ne ovisi o tebi. Ali tada to nisi razumio. Pokušavao si kontrolirati nešto što nikada nije bilo tvoje za kontrolirati. Njegovo ponašanje, njegovu pažnju, njegovo priznanje. I svaki put kada to nije dolazilo, gubio si još malo sebe. Postoji scena koju dobro poznaješ. Čekaš poruku, čekaš reakciju, čekaš nešto što će ti dati osjećaj da si važan. I kada ne dođe, ti pronalaziš razlog, opravdavaš, smanjuješ vlastita očekivanja. To nije ljubav, to je ovisnost o prihvaćanju. I tu dolazi prvi pravi lom. Onaj trenutak kada shvatiš da te nitko neće spasiti, da nema rečenice koja će promijeniti sve, da nema objašnjenja koje će natjerati drugu osobu da te vidi drugačije. I to boli. Ali u toj boli počinje jasnoća. Seneka je govorio, tko pati prije nego što je potrebno, pati više nego što je potrebno. I odjednom vidiš koliko si puta patio unaprijed. Koliko si energije dao nečemu što nikada nije uzvraćalo isto. I tada dolazi odluka. Tiha, bez drame. Prestaješ se nuditi tamo gdje nisi cijenjen. Prestaješ objašnjavati. Prestaješ čekati. Ne zato što si izgubio osjećaje, nego zato što si napokon vidio istinu. I prvi put biraš sebe. To nije lako. U početku osjeća se prazno. Kao da si nešto izgubio. Kao da si napravio pogrešku. Jer navika je bila jaka. Navika da se vraćaš, da pokušavaš opet, ali ovaj put ne vraćaš se. I tu počinje promjena koju drugi ne razumiju odmah. On osjeti razliku, ne u riječima, u njihovom nedostatku, jer osoba koja je bila dostupna više nije. Osoba koja je reagirala sada šuti i to stvara prazninu koju ne može ispuniti istim starim načinima. Počinje se pitati što se dogodilo i prvi put nema odgovor. Jer odgovor nisi dao riječima. Dao si ga svojim izborom. Ako želiš nastaviti razumjeti kako ova promjena utječe na njegov svijet i zašto tvoja odsutnost postaje glasnija od bilo koje rasprave, pretplati se i ostani ovdje. U početku, on ne razumije što se događa. Navikao je na tvoju dostupnost, na tvoju reakciju, na tvoju potrebu da objasniš, popraviš, vratiš ravnotežu. I sada, kada toga više nema, nastaje praznina koju ne zna ispuniti. Pokušava isto kao prije. Možda ti pošalje poruku kao da se ništa nije dogodilo. Možda ubaci poznatu rečenicu, onu koja je uvijek izazivala reakciju. Ali sada nailazi na tišinu. Ne onu povrijeđenu, nego onu odlučnu. Marko Aurelije je zapisao, najbolja osveta je ne biti poput onoga koji ti je nanio nepravdu. I bez potrebe da se osvetiš, bez da planiraš bilo kakav povratak, počinješ živjeti tu misao. Ne ulaziš više u istu dinamiku, ne vraćaš istom mjerom. I to ga zbunjuje, jer on ne traži tebe kao osobu,
On traži tvoju reakciju, tvoju energiju, tvoju spremnost da se vratiš u poznati krug. I kada toga nema, počinje osjećati gubitak, ali ne onakav kakav si ti osjećao. Njegov gubitak je drugačiji, to je gubitak kontrole. Epiktet je govorio, tko želi kontrolirati druge, gubi kontrolu nad sobom. I sada vidiš tu istinu jasnije nego ikad. Dok si bio uključen, imao je pristup. Sada, kada si se povukao, ostaje sam sa sobom. I to je prostor koji većina ljudi ne voli, jer tamo nema distrakcije. Nema tvoje energije da ublaži ono što nosi iznutra. Zato pokušava ponovno, možda intenzivnije, možda hladnije, možda čak i manipulativnije. Jer stari obrasci traže povratak, traže potvrdu da još uvijek imaju moć. Ali ti ostaješ isti, ne reagiraš. I tu dolazi trenutak koji mijenja sve, jer prvi put osjeća posljedice. Seneca je rekao, ništa nije tako gorko kao spoznaja da si izgubio ono što si uzimao zdravo za gotovo. I upravo to počinje osjećati, ne zato što si ga kaznio, nego zato što si se povukao iz igre u kojoj je uvijek pobjeđivao. Tvoja odsutnost postaje glasna, glasnija od bilo koje rasprave koju ste ikada imali, ali ovdje moraš biti oprezan, jer postoji zamka. U trenutku kada vidiš da reagira drugačije, može se pojaviti želja da se vratiš, da potvrdiš da još uvijek imaš utjecaj, da testiraš koliko si važan. To je stari obrazac. I ako mu se vratiš, sve se vraća. Zenon iz Sitija je učio da čovjek mora ostati postojan, bez obzira na vanjske promjene. I sada dolazi tvoj pravi test. Ne kada je bilo teško otići, nego kada se pojavi razlog da se vratiš. Jer sada imaš izbor. Možeš se vratiti u poznato, u nešto što boli, ali je poznato. Ili možeš ostati u nečemu novom, u nečemu što je mirno, ali zahtijeva snagu da ostaneš dosljedan sebi. Klant je govorio da onaj tko vlada sobom ne ovisi o promjenama drugih. I upravo to postaješ. Ne donosiš odluke na temelju njegove reakcije. Donosiš ih na temelju svoje jasnoće. I zato ne popuštaš. Ne zato što želiš dokazati nešto, nego zato što znaš što se događa kada popustiš. Vraća se stari ciklus. I sada ga vidiš jasno, bez iluzije. Vidjet ćeš još nešto. Počet ćete gledati drugačije, ne nužno s poštovanjem odmah, nego s nečim što nije imao prije, neizvjesnošću, jer više ne zna kako ćeš reagirati. Ne može predvidjeti tvoje ponašanje i to ruši dinamiku koju je kontrolirao. Krisipis Solija je vjerovao da je prava snaga u dosljednosti razumu. I sada to živiš. Ne reagiraš impulzivno, ne vraćaš se iz slabosti. Ostaješ jer razumiješ. I tu dolazi prva stvarna promjena. Ne kod njega, kod tebe. Počinješ osjećati prostor. Prostor u kojem možeš disati bez napetosti. Prostor u kojem ne moraš razmišljati što će netko reći ili kako će reagirati. To je sloboda koju nisi imao dok si bio unutra. I sada vidiš razliku između vezanosti i mira, između potrebe i izbora, između toga da tražiš sebe u drugome i da napokon stojiš sam. Ako želiš nastaviti razumjeti kako ova promjena raste i zašto njegova reakcija postaje sve intenzivnija, dok ti ostaješ miran, pretplati se i ostani ovdje. U početku, on ne razumije što se događa. Navikao je na tvoju dostupnost, na tvoju reakciju, na tvoju potrebu da objasniš, popraviš, vratiš ravnotežu. I sada, kada toga više nema, nastaje praznina koju ne zna ispuniti. Pokušava isto kao prije. Možda ti pošalje poruku kao da se ništa nije dogodilo. Možda ubaci poznatu rečenicu, onu koja je uvijek izazivala reakciju. Ali sada nailazi na tišinu. Ne onu povrijeđenu, nego onu odlučnu. Marko Aurelije je zapisao: najbolja osveta je ne biti poput onoga koji ti je nanio nepravdu. I bez potrebe da se osvetiš, bez da planiraš bilo kakav povratak, počinješ živjeti tu misao. Ne ulaziš više u istu dinamiku, ne vraćaš istom mjerom. I to ga zbunjuje, jer on ne traži tebe kao osobu. On traži tvoju reakciju, tvoju energiju, tvoju spremnost da se vratiš u poznati krug. I kada toga nema, počinje osjećati gubitak. Ali ne onakav kakav si ti osjećao. Njegov gubitak je drugačiji.
To je gubitak kontrole. Epiktet je govorio, tko želi kontrolirati druge, gubi kontrolu nad sobom. I sada vidiš tu istinu jasnije nego ikad. Dok si bio uključen, imao je pristup. Sada, kada si se povukao, ostaje sam sa sobom. I to je prostor koji većina ljudi ne voli, jer tamo nema distrakcije. Nema tvoje energije da ublaži ono što nosi iznutra. Zato pokušava ponovno, možda intenzivnije, možda hladnije, možda čak i manipulativnije. Jer stari obrasci traže povratak, traže potvrdu da još uvijek imaju moć. Ali ti ostaješ isti, ne reagiraš. I tu dolazi trenutak koji mijenja sve, jer prvi put osjeća posljedice. Seneca je rekao, ništa nije tako gorko kao spoznaja da si izgubio ono što si uzimao zdravo za gotovo. I upravo to počinje osjećati, ne zato što si ga kaznio, nego zato što si se povukao iz igre u kojoj je uvijek pobjeđivao. Tvoja odsutnost postaje glasna, glasnija od bilo koje rasprave koju ste ikada imali, ali ovdje moraš biti oprezan, jer postoji zamka. U trenutku kada vidiš da reagira drugačije, može se pojaviti želja da se vratiš, da potvrdiš da još uvijek imaš utjecaj, da testiraš koliko si važan. To je stari obrazac. I ako mu se vratiš, sve se vraća. Zenon iz Sitija je učio da čovjek mora ostati postojan, bez obzira na vanjske promjene. I sada dolazi tvoj pravi test. Ne kada je bilo teško otići, nego kada se pojavi razlog da se vratiš. Jer sada imaš izbor. Možeš se vratiti u poznato, u nešto što boli, ali je poznato. Ili možeš ostati u nečemu novom, u nečemu što je mirno, ali zahtijeva snagu da ostaneš dosljedan sebi. Klant je govorio da onaj tko vlada sobom ne ovisi o promjenama drugih. I upravo to postaješ. Ne donosiš odluke na temelju njegove reakcije. Donosiš ih na temelju svoje jasnoće. I zato ne popuštaš. Ne zato što želiš dokazati nešto, nego zato što znaš što se događa kada popustiš. Vraća se stari ciklus. I sada ga vidiš jasno, bez iluzije. Vidjet ćeš još nešto. Počet ćete gledati drugačije. Ne nužno s poštovanjem odmah, nego s nečim što nije imao prije. Neizvjesnošću, jer više ne zna kako ćeš reagirati. Ne može predvidjeti tvoje ponašanje. I to ruši dinamiku koju je kontrolirao. Chrysippus Solija je vjerovao da je prava snaga u dosljednosti razumu. I sada to živiš. Ne reagiraš impulzivno. Ne vraćaš se iz slabosti. Ostaješ jer razumiješ. I tu dolazi prva stvarna promjena. Ne kod njega. Kod tebe. Počinješ osjećati prostor. Prostor u kojem možeš disati bez napetosti. Prostor u kojem ne moraš razmišljati što će netko reći ili kako će reagirati. To je sloboda koju nisi imao dok si bio unutra. I sada vidiš razliku. Između vezanosti i mira. Između potrebe i izbora. Između toga da tražiš sebe u drugome i da napokon stojiš sam. Ako želiš nastaviti razumjeti kako ova promjena raste i zašto njegova reakcija postaje sve intenzivnija dok ti ostaješ miran, pretplati se i ostani ovdje. Kako vrijeme prolazi, počinješ primjećivati nešto što prije nisi mogao vidjeti dok si bio unutra. Njegovo ponašanje nije bilo slučajno, nije bilo nesvjesno, bilo je dosljedno, predvidivo, kao obrazac koji se ponavljao, jer je uvijek imao isti rezultat, tvoju reakciju. Sada kada toga više nema, obrazac počinje pucati. I tu dolazi druga faza, pokušaj da te vrati, možda kroz pažnju koju ti prije nije davao, možda kroz riječi koje zvuče mekše, možda čak i kroz nešto što izgleda kao priznanje, ali duboko u sebi osjetiš da nešto nije isto, jer sada vidiš jasnije. Seneca je rekao, onaj tko je jednom bio prevaren, mora naučiti vidjeti prije nego što ponovno povjeruje. I ti sada ne reagiraš kao prije, ne zato što si zatvoren, nego zato što si budan. Primjećuješ detalje koje si prije ignorirao. Ton, vrijeme, namjeru iza riječi. I shvaćaš da se ne radi o promjeni, nego o prilagodbi. Pokušava pronaći novi način da ponovno dobije pristup. I tu dolazi opasnost, jer sada ne udara kroz prezir. Sada dolazi kroz nešto što izgleda kao bliskost. I upravo zato je teže prepoznati. Ali ti osjetiš. Nešto nije čisto. Epiktet je govorio, nije stvar u onome što čuješ, nego u tome kako to tumačiš.
I sada više ne tumačiš iz potrebe. Ne tražiš znakove da se nešto popravilo. Gledaš što jest. I ono što vidiš nije dovoljno. To je trenutak kada mnogi pogriješe. Vrate se prerano. Jer žele vjerovati da se nešto promijenilo. Jer žele zatvoriti krug bez boli. Jer žele potvrdu da sve što su prošli ima smisla. Ali istina je tiša. Promjena se ne dokazuje riječima. Dokazuje se vremenom. Marko Aurelije je zapisao: vrijeme je poput rijeke koja nosi sve stvari. Ono što ostane, to je istina. I zato ne žuriš. Ne vraćaš se na temelju jedne geste, jedne rečenice, jednog pokušaja. Promatraš. I dok promatraš, nešto se događa unutar tebe. Počinješ osjećati distancu. Ne onu hladnu, nego onu jasnu. Kao da više ne gledaš iznutra, nego izvana. I ta perspektiva ti daje nešto što prije nisi imao. Kontrolu. Ne nad njim, nad sobom. Zenon iz Citija je učio da sloboda dolazi kada čovjek prestane biti rob svojih želja. I sada vidiš koliko si prije bio vođen željom da sve bude u redu, da bude mir, da bude prihvaćanje. Sada to više nije prioritet. Tvoj mir ne dolazi iz njega. Dolazi iz tvoje odluke da ne ulaziš tamo gdje gubiš sebe. I tu dolazi treća faza. On počinje osjećati nešto što nije očekivao. Odbijanje, ne izgovoreno, nego osjetno. Jer tvoja energija više nije ista. Tvoj pogled više ne traži. Tvoje riječi više ne pokušavaju. I to stvara prazninu koju ne može ispuniti starim načinima. Kleant je govorio da onaj tko stoji čvrsto u sebi postaje nedodirljiv za tuđe promjene. I sada to postaješ. Ne mijenjaš se prema njegovom ponašanju. Ostaješ isti, bez obzira na to što dolazi izvana. I to ga suočava s nečim što ne može izbjeći, samim sobom. Jer bez tvoje reakcije nema ogledala koje će mu vratiti kontrolu. Nema potvrde, nema igre. I tada dolazi tišina s njegove strane. Ne ista kao tvoja. Njegova tišina nosi nemir. Tvoja, mir. I razlika je ogromna. Jer prvi put ne osjećaš potrebu da nešto učiniš povodom toga. Ne pitaš se što znači. Ne tražiš objašnjenje. Ne pokušavaš popuniti prazninu. Samo ostaješ. I to je trenutak kada shvatiš koliko si se promijenio. Jer prije ne bi mogao izdržati ovu tišinu. Sada u njoj živiš. Ako želiš nastaviti razumjeti kako ova dinamika završava i što se događa kada druga strana konačno izgubi kontrolu koju je imala nad tobom, pretplati se i ostani ovdje. I tada dolazi trenutak koji si nekada čekao, ali sada ga doživljavaš drugačije. On počinje gubiti kontrolu. Ne naglo, ne dramatično, nego kroz sitne pukotine u ponašanju. Riječi koje više nemaju istu sigurnost. Pokušaji koji djeluju nespretno. Pogledi koji traže nešto što više ne mogu pronaći u tebi. Prije ti si bio taj koji to je tražio. Sada on traži. I to mijenja sve. Ali ono što je važno, ti više ne reagiraš na to isto. Jer sada vidiš jasno. Ovo nije promjena srca. Ovo je reakcija na gubitak utjecaja. Na gubitak pristupa. Na gubitak tvoje dostupnosti. Epiktet je rekao: ne uznemirava nas ono što se događa, nego naše tumačenje toga. I sada ne tumačiš iz želje. Ne tražiš značenje koje bi te vratilo nazad. Gledaš što jest. I ono što jest nije dovoljno. Možda će pokušati biti ono što si oduvijek želio. Na trenutak. Dovoljno da probudi staru verziju tebe. Dovoljno da testira postoji li još uvijek put nazad. I tu dolazi najtiši test. Ne onaj kada si bio povrijeđen, nego sada kada bi mogao dobiti ono što si nekada želio. Hoćeš li se vratiti? Marko Aurelije je zapisao: koliko puta si bio povrijeđen jer si očekivao od drugih ono što oni nisu. I sada to vidiš bez iluzije. Nije problem bio u jednom trenutku. Bio je u obrascu. A obrasci se ne brišu jednom gestom. Zato ostaješ miran. Ne zatvaraš vrata iz bijesa. Ne otvaraš ih iz nade. Samo stojiš tamo gdje jesi. Stabilan. Jasan. I to ga suočava s nečim što ne može kontrolirati. Tvojim izborom. Seneka je govorio: najveća moć je ne trebati ništa od onoga što ti drugi mogu oduzeti. I sada to postaje stvarnost. Ne trebaš njegovu pažnju. Ne trebaš njegovo priznanje. Ne trebaš njegovu promjenu. I zato nema više moći nad tobom. To je trenutak kada se ravnoteža potpuno mijenja.
Ali ovdje dolazi nešto što većina ne očekuje. Praznina. Ne njegova. Tvoja. Jer kada prestaneš biti dio te dinamike, ostaje prostor koji je prije bio ispunjen emocijama, napetošću, očekivanjima, borbom. I sada toga nema. U početku to može djelovati čudno, kao tišina nakon buke, kao soba u kojoj si dugo bio, a sada je prazna. I tu dolazi pitanje, tko si ti bez te priče? Zenon iz Citija je učio da čovjek mora naučiti živjeti u skladu sa sobom, a ne u odnosu na druge. I sada prvi put imaš priliku to stvarno osjetiti, jer više nema distrakcije. Nema potrebe da se fokusiraš na njega. Sada ostaješ sa sobom. I to može biti neugodno, jer sada vidiš sve ono što si prije izbjegavao. Svoje granice, svoje strahove, svoje stare obrazce koji nisu nestali, samo su utihnuli. Ali sada imaš nešto novo, jasnoću. Krisip iz Solija je vjerovao da prava snaga dolazi iz razumijevanja sebe, a ne iz kontrole drugih. I sada počinješ graditi odnos koji nikada prije nisi imao. Odnos sa sobom. Učiš što ti treba. Učiš gdje su tvoje granice. Učiš kada trebaš govoriti, a kada šutjeti. I najvažnije, učiš da ne moraš ostati tamo gdje gubiš sebe. To je nova razina. I zato više nema povratka na staro. Ne zato što ne možeš, nego zato što ne želiš. Ako želiš završiti ovu priču i razumjeti kako se zatvara ovaj krug, bez potrebe za osvetom, bez potrebe za dokazivanjem, nego kroz potpunu unutarnju slobodu, pretplati se i ostani ovdje. I sada kada sve utihne, kada više nema pokušaja, kada više nema igre, kada više nema potrebe da se išta dokazuje, ostaješ sam sa sobom na način koji prije nisi poznavao. Ali ovaj put nema praznine koja boli. Postoji mir, ne onaj kratak koji ovisi o tome kako se drugi ponašaju, nego stabilan, dubok, kao nešto što si konačno izgradio iznutra, bez ičije dozvole. I tada shvatiš nešto što mijenja sve. Nikada se nije radilo o njemu. Radilo se o tvojoj granici koju nisi postavio. Radilo se o tvojoj potrebi da budeš prihvaćen, čak i po cijenu vlastitog dostojanstva. Radilo se o tome što si ostajao i kada si znao da ne treba. Marko Aurelije je zapisao, duša se boji onoga što sama stvara. I sada vidiš koliko si dugo stvarao strah od gubitka, strah od samoće, strah od toga da nećeš biti dovoljno ako odeš. A istina je bila tiša. Odlazak te nije smanjio, oslobodio te. I zato sada više nema potrebe za borbom. Nema potrebe da on razumije. Nema potrebe da prizna. Nema potrebe da se vrati i kaže ono što si godinama čekao. Jer više ne čekaš. Epiktet je govorio, sloboda nije u tome da radiš što želiš, nego da ne ovisiš o onome što ne možeš kontrolirati. I sada to živiš bez napora. Ne razmišljaš više o tome što on radi, što misli, što govori. Jer to više nije tvoj svijet. Tvoj svijet sada ima granice. I unutar tih granica postoji mir koji ne traži potvrdu. Možda ćeš ga još jednom vidjeti. Možda će pokušati nešto reći. Možda će tražiti način da opet uđe. Ali ovaj put nema prostora. Ne zato što si zatvoren, nego zato što si jasan. Seneka je rekao, onaj tko zna što vrijedi, ne pregovara o vlastitom miru. I sada više ne pregovaraš. Ne spuštaš granice da bi zadržao odnos. Ne vraćaš se da bi izbjegao samoću, jer si naučio nešto što većina nikada ne nauči. Samoća nije neprijatelj. Gubitak sebe jest. I zato biraš drugačije. Biraš sebe svaki put. Zenon iz Citija je učio da je cilj života živjeti u skladu sa sobom. I sada, prvi put, nema razlike između onoga što osjećaš i onoga što radiš. Nema unutarnjeg sukoba, nema potrebe da glumiš mir dok iznutra goriš. Jer više ne goriš. Sada si stabilan. I to je ono što mijenja način na koji te svijet vidi. Ne moraš govoriti više. Ne moraš objašnjavati svoju priču. Ljudi osjećaju kada netko ne traži ništa. Kada netko ne ovisi. Kada netko stoji u sebi bez potrebe da se dokazuje. To je tiho, ali snažno. Klijent je govorio da snaga nije u tome da pobjediš druge, nego da ostaneš nepokolebljiv u sebi. I ti si to postao. Ne kroz borbu, nego kroz odluku da više ne sudjeluješ u onome što te uništava. Ako pogledaš unazad, vidjet ćeš put. Vidjet ćeš sebe kako pokušavaš, kako se nadaš, kako se gubiš.
kako se vraćaš, kako opet pokušavaš. I onda, jedan trenutak, tiha odluka, bez buke, bez najave, odabir sebe i sve se promijenilo. Ne zato što je on nestao, nego zato što si ti prestao biti dostupan za ono što te slomilo. I zato zapamti ovo. Ne moraš nikoga uvjeravati da vrijediš. Ne moraš ostajati tamo gdje te ne vide. Ne moraš se boriti za mjesto koje te košta mira. Jer onaj tko zna svoju vrijednost, ne ostaje tamo gdje mora objašnjavati zašto je važan. Ako si stigao do kraja i prepoznaješ se u ovome, pretplati se i ostani uz sadržaj koji te ne uči kako reagirati, nego kako razumjeti. Jer na kraju, kada izabereš sebe, više nikada ne moraš birati između mira i nekoga drugog.